Održivi ruralni razvoj traži snažan angažman žena. Mi smo kompanija poslovnih žena koje ručno izrađuju odjevne i dekorativne modne artikle od prediva. Naših 350 vještih pletilja nude tradiciju ručnog rada u modnom svijetu. Osjetite udobnost i ljepotu naših proizvoda, satkanu vrijednim radom ekonomski osnaženih i nezavisnih žena iz ruralnih krajeva naše zemlje.